Kap za dobar dan. O zalazu sunca svi koji su imali bolesnike od raznih bolesti dovedoše ih k Isusu. A on bi na svakoga od njih stavljao ruke i ozdravljao ih. A iz mnogih su izlazili zlodusi vičući: Ti si sin Božji. On im se prijetio i nije im dao govoriti, jer su znali da je on Krist. Kad osvanu dan, iziđe i pođe na samotno mjesto, i mnoštvo ga je tražilo. Dođoše k njemu i zadržavahu ga da ne ode od njih. Rijeke hodočasnika slijevaju se do Isusa, noseći sa sobom svoje bolesnike. Prepoznaju u Isusu ne samo ozdravitelja i čudotvorca, nego i onoga koji u njima budi oslobođenje i od unutarnjih sapletenosti. To da su na dodir Isusove ruke u bitnome se mijenjala stanja njihovog života, govori i o njihovoj vjeri i o snazi koju Isus nosi u sebi. Isusa trajno prati val ozdravljenja i oslobođenja koji se razlijeva na one koji pred njega dolaze, i to s vjerom u njegovu ruku i ono što on u sebi nosi. Ono što on po polaganju ruku daruje onima koji su u potrebi promjene. Ne samo fizičkog zdravlja, nego je Isus ljude oslobađao i od svakog zla. Vraćao im izgubljeno unutarnje zdravlje. Zlo je prepoznavalo i uvijek prepoznaje Božju blizinu i boji se te blizine. Božja blizina uvijek znači njegovu pobjedu i poraz svakog zla. Isus sam govori da dolazi pustiti na slobodu potlačene. Najveća zarobljenost čovjeka je njegova unutarnja zarobljenost, njegova nemoć da sam svojim snagama zakorači u slobodu života. Božja ruka je na djelu i ostaje trajno prisutna nad svakim tko želi dodir te ruke, nad svakim tko prigne glavu pred njim, i to ne najprije u znak poniznosti i pokornosti, nego u znak prihvaćenosti i otvorenosti. Neka Isusova svemoćna ruka i danas siđe na svakog od nas.